kompromis i kooperacija ne mogu se činiti pod svakom cijenu, već će se potrebno činiti u skladu sa vlastitom savješću. Da bi se donijela najbolja moguća odluka, nužno je poznavati situaciju, a za to je važno i obrazovanje i odgoj za politiku. Iako je politika moć, sve više u javnosti prevladava dojam da politika nije u stanju riješiti probleme kojima su suočeni građani, a to su siromaštvo, nezaposlenost, ali i razna kriminalna djela. Muškarci i žene koji se bave politikom često se u stvari pokazuju nesposobnima pristupiti dubokim i nužnim reformama i predvidjeti budućnost. Oni donose kratkoročne odluke, obično su to odluke od izbora do izbora. Političari koji se nalaze na rukovodećim mjestima izloženi su pritiscima za hitnim djelovanjem i često zbog toga se ne snalaze u tim situacijama, nisu im dorasli, ponekad posežu za mišljenje stručnih ljudi, ali vrlo često popuštaju pod pritiscima raznih lobija, a znamo da u Hrvatskoj vlada partitokracija, odnosno rodovsko načelo društvene promocije i nijedan klan u svojim redovima nema dovoljno stručnih i obrazovanih ljudi da pokrije sva važna mjesta u državi i društvu, onda poseže za onima nestručnima, ali ambicioznima, to više što će jedan takav na kraju krajeva biti mnogo odaniji i tom rodu i klanu i stranci. A biranje podobnih, a ne sposobnih, tjera političare da se začahure u svom krugu, odvaja ih od naroda, oni nisu u mogućnosti ispuniti predizborno obećanje. Tako kao ponašanje demotivira građane da budu aktivni sudionici političkih procesa, te njihova nezainteresiranost za politiku i izbore raste i vidimo da za svake izbore imamo sve veći broj neodlučnih i onih primitice na birališta. Poslanje politike je po mom sudu plemenito i zbog toga pojedinačni negativni slučajevi ne bi smjeli zatamniti poštovnost, pravednost, solidarnost onih koji su politiku shvatili kao službu. Zlouporabe koje se javljaju ne bi smjele predstaviti stablo što skriva šumu svih onih koji potaknuti brigom za pravednost i solidarnost, ulažu u to svoju snagu, shvaćajući svoju djelatnost kao službu, a ne kao sredstvo za zadovoljavanje vlastitih prohtjeva. Ukazivati na korupciju ne znači osuđivati politiku u cijelosti, niti to znači opravdavati skepsu, nepovjerenje i nezainteresiranost za političko djelovanje. Vrijeme je da kršćani prestanu bježati od svijeta i postanu sol zemlje, te da zauzmu pozitivnu i proaktivnu ulogu u političkom okružju. U načelu vrijedi izreka da narod ima političare kako ne zaslužuje. U tom ću kontekstu u interesu morala u politici upozoriti na prijetvornost kojom ljudi vide političara općinjena vlašću, zločudna i pravosvotanskog, dok sami sebe prikazuju čistima i pravednima, ne pitajući se pritom kako bi čovjek sam postupao i reagirao u istom položaju u situacijama opterećenja i stješnjim pritiscima. Fama o politici kao prljavom poslu ne smije rezultirati time da pošteni ljudi počnu smatrati kako su predobri za politiku, a oni sumnjiva karaktera počnu težiti određenim položajima. Poglavito smatram da treba ohrabrivati mlade ljude da se bave politikom, pa makar i po cijenu ranjavanja vlastitih ruku. Ključno je zapravo pitanje kako biti dobar političar u društveno-etičkom, opće ljudskom, moralnom smislu, tako da ga i kršćanin vjernik može prepoznati. Potrebno je pri izboru političara voditi računa iz koje duhovnosti potrebni političar dolazi u političko djelovanje. Nisu dovoljni samo lijepo sročeni programi, važan je vjerodostojnost osobe koja za tog programa stoji. Bilo bi za nas kao narod dobro da postanemo spremni napraviti iskorak i postavimo moralne kriterije prihvatljivog političara. Razlog tome je što su političari ljudi koji nas predstavljaju, koji nas zastupaju i koji odlučuju o našim životima. I tekako bi stoga trebali biti zainteresirani koga to biramo, no naši birači još uvijek nemaju izgrađen poželjnog političara. Kolektivna svijest i mentalni sklopovi presudni su u stvaranju javno obožavanih osoba i ikona u koje se odigravaju i političari.
Katolička crkva u Hrvatskoj ima utjecaj na politiku i svijest, pa samim time i kršćanska duhovnost ima utjecaj na politiku. No kako svjedoči povijesno iskustvo, tek kad političari dođu do vlasti, kaže se njihova prava vrijednost. Povijest pokazuje da i izrazito pogrešni ljudi mogu zadobiti naklonost mnoštva. Čak su i veliki diktatori ponegdje došli na vlast vlasničkom većinom. Iz toga slijedi da manje mudra i obrazovana većina ima nadmoć nad manjinom upravo suprotnih vrijedna. Sustav demokracije je takav da većina uvijek jest u pravu, pa i kad na čelo države postavlja diktatore. Takvi vođe nisu u stanju upravljati cilj politike. Cilj politike je ostvariti suživot između ljudi, doprinijeti ostvarenju općeg dobra i voditi računa o dobrobiti sadašnjih i budućih generacija. Uzaludno je očekivati od klase političara, od upravitelja crkve, od policajaca, sudaca, obnašatelja, vlasti, osjećaj odgovornosti i dužnosti, ako takvog osjećaja nema u cjelokupnom našem stanovništvu. Pođemo od sebe, očekujemo da naš kolega bude na svom radnom mjestu, a mi kasnimo na posao. Očekujemo da nam naš supružnik bude vjeran, a mi ga varamo. Očekujemo da nam država osigura ugodan život, a mi joj ne plaćamo porez. I baš tako mi biramo političare koji nas zastupaju. U tom segmentu mislim da svako od nas treba promijeniti odnos i prema svojoj obitelji, prema svojoj okolini, prema ljudima sa kojima radi, ali vjerujem da treba promijeniti negativan odnos prema politici kako bi u toj važnoj političkoj djelatnosti ipak uspjeli zadržati sposobne i perspektivne ljude. Želim naglasiti to da nam kršćani u politici doista nedostaju kao suho zlato, jer oni kada djeluju, ne djeluju samo u svoje vlastno ime kao članovi crkvene zajednice i političke zajednice, već oni traže i konkretna rješenja za konkretne probleme sa svim ljudima, sa svojim suradnicima, sa svima onima koji možda čak imaju i drugo mišljenje. Ali demotivirajuće je za vjernika laika u politici ako birač ipak bira i nagrađuje demagoške, lažne, lukave, egoistične i neodgovorne političare, a kažnjava ozbiljne, časne i odgovorne koji se trse oko općeg dobra. Često možete čuti, ma glasat ću za ovog ili za onog ponovo, valjda se dovoljno naprao. I u tom smislu nastavlja se u stvari najlošiji mogući način donošenja odluka, a oni koji se trse oko općeg dobra ne dobivaju dovoljnu podršku i suprotno tome ne dobivaju niti mandat. Politička se volja može provesti samo osvajanje vlasti i tog ste svi svjesni. Borba za vlast i društvene pozicije ne bi se smjela smatrati nečasnim poslom, osim ako sama sebi nije cilj ili ako nije cilj upravljanje drugima. Promijenila su se vremena, promijenile su se okolnosti, pa je vrijeme da i mi Hrvati katolici promijenimo svoj negativistički stav prema političkim funkcijama i zadaćama. Korisnije je od ljutnje, nezadovoljstva i kritiziranja uhvatiti se u koštac sa problemima, rješavati ih zajednički sa političkim istomišljenicima u okviru mogućeg. Isto tako želim vam skrenuti pažnju na još jedan važan segment, a to je pitanje i uloga medija. Uvjerili smo se da političar može uložiti veliki napor kako bi činio dobro, no ukoliko izostane adekvatno informiranje strane medija o njegovom djelovanju, sav angažman neće imati odjek u javnosti koja ga nikad u stvari neće uspjeti upoznati, a vrlo često se događa da se upravo smišljeno šalju i prenose pogrešne informacije, pa se onda takva osoba upoznaje u krivom svijetu. U medijskom dobu u kojem se danas nalazimo gdje vidimo da je u stvari prisutna personifikacija politike, vidi se i sklonost određenih mas medija da ili pozitivne ili negativne stvari uvijek vežu uz jednu osobu, pa se tako jedni proglašavaju kao nadljudi, dok oni drugi u huškačkim kampanjama se prikazuju ljudima najgore vrste. Zbog toga nije na odmeti ovdje spomenuti
da je doista važno etično novinarstvo koje neće pokrenuti pod različitim pritiscima i raznim interesima svojih vlasnika, urednika i konzumenata. Poboljšanje politike u interesu čovjeka i njegovog dostojanstva također bi bitno pomoglo da bi svatko sebe iskreno upitao čime bi on osobno mogao pružiti svoj individualni jedinstveni doprinos politici primjerenije čovjeku i kad bi zatim svi krenuli sa svojim dobrim primjerom. Na sva opažanja zbog propasti političke kulture i svjetiški poznavati o politici neće puno koristiti ako nema dosta ljudi koji su iz uvjerenja spremni živjeti u skladu sa zahtjevima političke etike. S obzirom na dvije koji vlada u politici, uvijek iznova dolazimo do spoznaje da se i u politici među deficitarna dobra čovječanstva ne ubrajaju materijalna dobra, nego moralne snage čovjeka. Za promicanje tih snaga potrebno je što je moguće više karizmatično obdarenih, upravo proročnih ljudi koji će kao potrošači i proizvođači politike, kao obični građani i kao dužnosnici savjesno i odgovorno ispunjavati svoju dužnost u službi pravnog poretka kako ne bi zavladale lude i zavladnice. Hvala. Evo, ja vas također se pozdravljam. Ja zapravo trebam nešto nastaviti sada govoriti. I malo sam se izabilježio da neke stvari ne ponavljamo, da dam je određene naglaske koji nas vjerojatno sve zanimaju. Zanimaju nas situacije nakon raznih neuspjeha kršćana u politici. Možemo li uopće očekivati uspjeh? I jesmo li mi uopće pozvani pokušati nešto raditi na tim uspjesima? Ja neću ovo sve što sam donio iznijeti i čitati redom. Donio sam nešto samo radi potkrijepe. Nešto što je bilo i u uvodu. Skupite 1x200.000 potpisa. Skupite godinu dana poslije toga ponovno 200.000 potpisa i nema nikakvog efekta. Čujemo da će zakon o referendumu biti na kvoti 200.000 i na vremenskom periodu mjesec dana prikupljanja, vjerojatno, dakle, recimo krajem godine ako bi se usvojio, mi smo ad hoc to postigli u 2 tjedna. Zašto smo to postigli? Zato što smo imali super veliku organizaciju? Ne. Zato što je tema bila takva u kojoj ste svi vi željeli sudjelovati. U kojem god smo grad i selo bili, uista u kojem smo mjestu mogli organizirati bilo kakav stožer za potpisivanje, prikupljanje potpisa, rezultat nije bio onih traženih 5%, odnosno 10%, ispričavam se, od biračkog tijela, a to vam je najčešće, dakle zašto sam vam rekao ovih 5%, trebalo bi biti dovoljno tih 5%, jer nikada ni na izbora ne iziđe 100% birača, nek samo pola. Mi smo svugdje dolazili ne do tih 5% koji je prag, nego dajem vam primjer, neću sada zamarati brojkama, u nemaloj sredini možete vi doći u nekako mjesto 2000 stanovnika i zaista dobiti prijatelja, rođak, rođaka i dobiti od 2000, odnosno birača, dobiti 1000 potpisa. Mi smo u gradu Splitu, koji je drugi po veličini, dobili više nego gradonačelnik koji je danas na mjestu, dakle, vlasti toga grada. Što to znači? To znači da ste vi, birači, željeli da to pitanje bude povjereno vama.